Pozdrav i dobrodošli u još jedan video. Danas ponovo testiramo nešto, a to je traka za hidroizolaciju u kupatilu. I ona se obično koristi za unutrašnje i vanjske ćoškove da ne bi dolazilo do pucanja i koristi se kao samo ojačanje. U praksi većina majstora kaže da se taj ćošak samo premaže i da se onda utopi ova traka. Međutim, ja sam opet malo drugačijeg mišljenja. Mislim da je puno bolje premazati i taj ćošak i samu traku, a zatim je zalijepiti. Ja ću test obaviti ovdje na podu. Prvo ću malo pomesti, zatim ću premazati emulzijom da pokupim svu prašinu, sačekat ću da se dobro osuši i zatim ću prijeći na samo testiranje. Sada ću ostaviti ovo da se osuši nekih sat vremena i zatim ću prijeći na samo testiranje trake. Sada kada se emulzija dobro osušila, mogu prijeći i na samo testiranje. Kao što vidite, emulzija je pokupila svu prašinu, a pogledajte pored. Sada ću znači jednu traku premazati, a drugu ću samo zalijepiti na podlogu. Prethodno sam isjekao dvije jednake trake. Prvo ću premazati podlogu, ništa pretjerano, bit će jednako za obe. Mislim da je ovo dovoljno. Sada ću jednu traku samo zalijepiti u ovu emulziju, zalijepiti u ovu hidroizolaciju. Jer dosta ljudi kaže da se tako radi, da nema potrebe da se maže traka sa druge strane. Ostavit ću ovaj jedan dio slobodan da mogu kasnije da lakše odlijepim. Fino sam utisnuo. Zatim druga traka za testiranje. Nju ću namazati, a zatim postaviti na pod. Isti princip, malo ću je utopiti rukom, ništa specijalno, da ne bi bilo razlike. I ovaj dio ću također ostaviti slobodan, da kasnije mogu da lakše odlijepim. Znači, ova traka je samo postavljena na hidroizolaciju, dok je ova desna, to je sa vaše lijeve strane, nju sam namazao i onda utopio u hidroizolaciju. Ostavit ću ovo sada da se osuši nekih 24 sata i onda ću se sutra vratiti da vidim kakav je rezultat. U međuvremenu vi iskoristite vrijeme da zapratite kanal, lajkujte ovaj video i podijelite ga sa prijateljima. Vidimo se, čao!
Dobro jutro i dobrodošli nazad. Jučer nisam stigao da dođem da bih završio ovo testiranje, tako da je prošlo nešto više od 24 sata, ali ću to uraditi danas. I prvo ću krenuti sa ovom trakom koja u stvari nije mazana sa obe strane. Sam spoj i ne djeluje tako loš. Mogli ste vidjeti da je odljepljivanje išlo teško, ali ne znam koliko možete da vidite da ima ovih malih dijelova u plavoj boji gdje hidroizolacija nije došla u kontakt sa trakom. Sada ćemo pokušati odlijepiti ovaj drugi uzorak i on je mazan i pod i trak. Kao što možete i sami primijetiti, ogromna je razlika između ova dva uzorka. Ovaj uzorak koji je prethodno namazan je puno bolji i čvršći, puno teže je išlo odljepljivanje i na nekim dijelovima čak je traka ostala zalijepljena za glazuru. Nema tih dijelova gdje hidroizolacija nije namazana, s tim da se ovdje hidroizolacija odlijepila od glazure kompletno, tako da moj neki zaključak, svakako bih vam preporučio da prvo namažete traku, zatim namažete dio koji se hidroizoluje i onda da lijepite. Nikako da samo mažete podlogu, a traku da lijepite bez mazanja. Nadam se da vam je ovaj test bio od koristi i da će vam poslužiti u praksi. Još ću vas zamoliti da zapratite kanal, lajkujete ovaj video i da ga podijelite sa prijateljima. Evo još jednom ta dva uzorka da možete da uporedite i to bi bilo to. Vidimo se. Ćao!